Nakon što je zaključno sa 11. majom prestala važiti odluka o zabrani rada pijaca na području grada Srebrenika, pijaca utorkom je počela sa svojim uobičajenim radom. Podsjećamo, do sada je radila jedino zelena pijaca, a za ostale pijace je važila zabrana. Loše vrijeme nije spriječilo Srebreničane da posjete pijace u Srebreniku i da se nakon dužeg perioda uvjere u bogatstvo ponude lokalnih prodavača. Ekipa televizije Tata Brada je također boravila tamo, a šta je sve naša kamera zabilježila, pogledajte u nastavku. Thank you.
Ovo je završilo.